A sad imamo nešto novo, Maskota show. Shimmer i shine. Shimmer i shine, Valrija Valentina, još jedan veliki pljesak, to je ono novo što možete vidjeti u studiju Dalal. A sad čekamo Spidermana. Čuvajte leđa. Spider-Man Borna. Mini i Miki. Sada malo pljeska, molim vas, pljesak veliki. Ja nisam, ali pogledajte, Miki i Mini imaju jednu poruku na kojoj piše: jesi li ti Leonarda? Leonarda, sretan rođendan! Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Žaren dan ko Disneyland, samo tebi svira band. I ostvari svaki san, danas samo tvoj je dan. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan, sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Evo, Leonardo ćemo zamoliti da dođe s papirima koje je dobila, pa da nam pročita. Inače, evo Leonardi 15. rođendan, jel? 18. Ja. Ali Leonarda padaju papiri, pa ćemo pročitati evo što na tim papirima piše. Evo, može malo bliže ovdje. Ja moram čitati. Da. Piše: jesam li ja Leonarda? Jesam. Tebi, drage osobe, šapnule su Mini i Miki kako si nedavno imala 18. rođendan. Točnije 3.6. zar ne jesam? Obitelj ovim putem šalje lijepe želje. Život je ono što si sama napraviš, a mi smo tu da te podržimo. Sretan 18. rođendan, volimo te puno, mama, tata i brat. Hvala. Ovo je bilo iznenađenje, a i vi tako možete nekome prirediti iznenađenje. Dalal Maskote Osijek su novitet studija Dalal, napravile su pravi bum u cijeloj regiji jer na vrlo jedinstven način izvode svoje točke koje nude u 3 paketa: dostavu, te silver i gold paket. U suradnji sa cvjećarnicom Strelicija, dok izvršavaju dostave cvijeća, ove maskote najpopularnije su maskote u Hrvatskoj, te pogledi njihovih videa na Facebook stranici Dalal Maskote broje nekoliko tisuća.
Posjećuju dječje rođendane, iznenađuju drage osobe cvijećem ili poklonima na raznim predstavama, te potpomažu u marketingu raznih poslovnih objekata. Prije svega, Dalal maskote su tu da svakome izvuku osmijeh na lice. Još jedan veliki pljesak za maskote i angažirajte ih za rođendane i ostala slavlja. Dalal maskote, hvala im lijepo.